Je li danas, je li oporba SDP-ova gora od HDZ-a kad je oporba po Hrvatskoj? Dakle, sjećate se sigurno i HDZ-ovih aktivnosti u oporbi. Malo prije ste tu rekli, dakle, ima nas dosta starih, vi ćete se sigurno sjetiti Mirka Čondića, Splitske rive, skupljanja kestenja, šatora u Savskoj, dijeljenja Vukovarske kolone. Je li, a tresu se dakle svaki put kad je HDZ u oporbi temelji ove države. Je li HDZ gori u oporbi po Hrvatsku nego oporba kad je u oporbi po Hrvatsku? Kako mislite da se tresu temelji? U kojem trenutku su se tresli temelji ove države zbog HDZ-a? Niste nikad baš pratili što se događalo na... Kada su se tresli, nisu se tresli temelji. Tada su bilo vrlo jasne poruke. I ja vidim ti ljudi o kojima me sada pitate. Ja sam rekao, 25.6. su napravili ogromnu pogrešku kada nisu glasovali tada za odluke koje su se ticale samostalnosti Hrvatske. Igrali su se članstvom u NATO-u, igrali su se članstvom u Europskoj uniji. Dakle, tada su, štiteći udbaše, doveli u pitanje hrvatsku poziciju kada je u pitanju članstvo u Europskoj uniji. Sve strateške, važne teme HDZ je nosio na svojim leđima. Kada je to bilo bitno. Kada je bilo... Je HDZ na vlasti, ali HDZ u oporbi. Ja vam govorim o glavnim strateškim ciljevima koje smo zadali još 90. godine. I kako se SDP prema njima odnosio. Međutim, naučili su i oni i mi iz svega onoga što se je događalo ovih 30 godina. Odnosno, trebali smo naučiti. A ovo što sada čine... meni pokazuje da ništa nisu naučili. I ponovo će im, gospođa Pusić, znate što, nikad to nisam... Slušajte me, da vam to kažem. Tijelo koje je nešto ću vam reći sada. To ću vam sada kazati, da, upravo to. S gospođom Pusić smo se mi tada dogovorili, jer su, ona je tada prepoznala što su glavni strateški ciljevi Republike Hrvatske. Vi se vjerojatno ne sjećate, a možda se i sjećate, da je na tu poziciju pucao Zoran Milanović da bude na čelu tog nacionalnog odbora. Sjećate se toga? Pa je onda došlo do sukoba između gospođe Pusić i gospodina Milanovića. I ona je izabrana od strane većine. Se sjećate toga? Dakle, već i u tom trenutku je postojala razlika. A što se tiče... Put Hrvatske prema Milanovića? Ja vam kažem da je tada jedan od potpisnika zahtjeva za referendumom o NATO-u bio i sadašnji predsjednik. Da, bio je. Dakle, u tom... referendumu pitati narod, zato što u onome trenutku, nemojte sada, jako ste glasni, jako ste glasni bili kada je bio u pitanju referendum u ime obitelji, niste baš bili sretni s njima. A sad... Dobro. Referendum i o pravu manjina nisu isto što i referendum o ulasku države u međunarodne integracije. I vi to jako dobro znate. Ali sad, ajmo sad abecedu. Dakle, ne prenosi se suverenitet ulaskom u NATO za razliku od ulaska u Europsku uniju. I zato nije trebao referendum za NATO. Ali neću zamarati sad mnoge ljude jer se ne sjećaju, niti znaju što je tada bilo. Ulazak u NATO je bio definiran kao strateški cilj od prvoga trenutka stvaranja Hrvatske države. Sve je bilo napravljeno da bi se ostvario taj cilj u vrlo zahtjevnim međunarodnim okolnostima pod slovenskom blokadom i to smo tada napravili. I onda na kraju priče SDP izlazi s tim zahtjevom. Vrlo neobično. I ponavlja istu pogrešku prije ulaska u Europsku uniju sa Lex Perkovićem. Ali dakle, postoji... Da bi referendum u ulasku Hrvatske u Europsku uniju bio lakši. I trguju i traže da smanjimo broj zastupnika dijaspore. Samo malo. Zbog toga često su nas prozivali zašto smo smanjili broj zastupnika iz dijaspore, zato što je SDP ucjenjivao i rekao da neće dati promjenu Ustava ako ne smanjimo broj zastupnika iz dijaspore. Čak su htjeli da bude jedan iz dijaspore. Dakle, ali... Kolega Krešić, o tome možemo razgovarati satima, jer smo svjedoci vremena. Ajmo se mi vratiti sad u ovaj trenutak. I ajmo svi pogledati se u oči i reći, jer korisno za Hrvatsku sudjelovati u aktivnosti jedan satu NATO-a ili nije korisno? Je li istina da hrvatski vojnici idu u Ukrajinu ili ne idu? Je li istina da Hrvatska ulazi u ratni sukob s Rusijom ili nije istina? To je danas tema. Ovo što je bilo, bilo je. Možemo se tu nadglasavati, nadmudrivati, ali ovo je trenutak koji je važan za buduće generacije.